Faza 4, Natoša Ružić, Forte su Dinamo, staza 2 i 3, Kadetinja Zara, Zekića Lovića, staza 4 i Bruna Matušić, Dinamo Zemljavac, staza 5. Osnoši Vrstu Poslan, Dinamo Povljivice, prve skupine, da vidimo sada ovdje u stazi 4, 8, 80. Uspješan start, skupine broj 3, 6. Kačica, za sada 8.68 je najbolji rezultat i ovdje je pobjedio staza 4, članice Fortius i Zadran, da ona hvala. Thank you.